Lojze Alojzij Grozde rođen je 27. svibnja 1923. godine u Slovenskoj Dolenskoj kao izvanbračno dijete u siromašnoj obitelji. Odgojila ga je teta Ivanka, a zahvaljujući dobročiniteljima školovao se u Ljubljanskoj klasičnoj gimnaziji. Bio je izvrstan učenik, darovit pjesnik te predani član i vođa učeničke katoličke akcije s namjerom da postane svećenik. Na Novu godinu, 1. siječnja 1943. godine, tijekom božićnih praznika, krenuo je u posjet rodnom domu. Na putu ga je u Mirni uhapsila partizanska straža. Budući da su kod njega pronašli samo vjersku literaturu, misnu knjižicu Nasljeđuj Krista i knjižicu o Gospi Fatimskoj, optužen je i odveden u šumu gdje su ga brutalno mučili i ubili. Jedina krivnja bila mu je njegova vjera i članstvo u katoličkoj akciji. Njegovo unakaženo tijelo pronašla su djeca 23. veljače 1943. godine, nakon čega je pokopan na groblju u Šentrupertu, što je duboko potreslo javnost. Vođa njegovih mučitelja počinio je samoubojstvo točno 4 godine nakon Lojzetove smrti. Papa Ivan Pavao II. Istaknuo ga je 1996. godine kao nevinu žrtvu komunizma i Kristova učenika. Lojze Grozde proglašen je blaženim 13. lipnja 2010. godine u Celju u ime pape Benedikta XVI. On je drugi slovenski blaženik, nakon Antona Martina Slomšeka, i štuje se kao zaštitnik učenika, studenata i pjesnika.